Zahvaljujući odličnoj suradnji sa vladom Moskovsko-Savskog kantona i premijerom Moskovsko-Savskog kantona, gospodinom Saračevićem, grad Bihać je dobio ili dobit će vrlo brzo 300.000 maraka namijenjenih za izgradnju boračke zgrade, deletaciju STO2 i zahvaljujući upravo ovoj suradnji koju grad Bihać ima sa vladom kantona i više nove vlasti, dobili smo još 200.000 maraka od federalnog ministarstva za pitanje boraca. I ono što je jako bitno ističe, dakle, je da vrlo brzo napredujemo na boračkoj zgradi za koju smo i obećali, dakle, da ćemo je pokušati završiti u ovoj godini. Mi vjerujemo i želimo da vjerujemo da ćemo uz suradnju sa vladom kantona, prije svega kao našim istinskim partnerom, da ćemo zajedno i sa boračkim populacijama koje će biti sutra useljene u ovu zgradu, da ćemo pokušati obezbijediti finansijsku konstrukciju i završiti ovaj projekat u tekućoj godini. Ono što je jako bitno jeste da smo se danas uvjerili da građevinski zanatski radovi teku svojom ustaljenom dinamikom i mi ono što želimo jeste, dakle, da današnjim posjetom kažemo izvođaču radova da ubrza radove, pogotovo na elektro i vodnoj instalaciji, i da u narednih mjesec dana pokušamo završiti glavne građevinske radove koji su nam jako bitni za nastavak daljnje aktivnosti.